Sljedeće pitanje, ako osoba ima alergiju po rukama i ne smije ih kvasiti jer se izrasle ne povećavaju, da li može da uzme tejemum? Selam aleikum vama i svim slušaocima Radija Nabi. Aleikum selam rahmetullahi wa barakatuh. Ako je oboljenje, znači osoba se tretira kao sahibi uzoru, dok ne bude rješena toga, znači ima da koristi moment potjeranja ruku bez vode. Ne, ako će voda proizvesti, znači da opakotine se pojave na tijelu i slično, to je osoba sahibi uzor bolesne. Dok se Allah subhanahu wa ta'ala ne izliječi od te bolesti, znači mora da koristi meso.